Teška prometna nesreća dogodila se u Splitu u Marijanskom tunelu, potvrdila nam je glasnogovornica splitske policije Antonela Lolić. U 11 sati i 15 minuta zaprimili smo dojavu da se u Marijanskom tunelu dogodila prometna nesreća, sudar dva osobna vozila. Jedna osoba je smrtno stradala na mjestu događaja. Tunel je zatvoren za sav promet i promet se preusmjerava oko Marijana. Molimo sve vozače da prate upute i smjernice policijskih službenika na terenu. Lolić nas je izvijestila i o broju prekršitelja mjera samoizolacije. U protekla 24 sata na području policijske uprave Splitsko-dalmatinske policijski službenici su obavili 255 provjera i utvrdili kako su u tom vremenu 39 osoba prekršilo mjeru samoizolacije koje su odredili sanitarni inspektori. O svemu utvrđenom obavijestili smo Državni inspektorat i Stožer civilne zaštite. Još jednom skrećemo pažnju na važnost pridržavanja mjera samoizolacije radi očuvanja vlastitog zdravlja ali i zdravlja cjelokupne zajednice. Za 15 minuta počinje preskonferencija Stožera civilne zaštite Splitsko-dalmatinske županije na kojoj će među ostalima biti i gradonačelnik Splita Andro Krstulović-Opara, ali i rektor sveučilišta u Splitu Dragan Jutić. Jutros je održana preskonferencija Stožera civilne zaštite Zadarske županije. Voditelj službe za epidemiologiju Zadarskog zavoda za javno zdravstvo Alan Medić. Kratko izvješće vezano za naše aktivne nadzore. Njih trenutno imamo 837, 220 ljudi je istekao zdravstveni nadzor u okviru samoizolacije od 14 dana i od jučer imamo 237 ljudi u samoizolaciji. To je dakle nešto veći broj od uobičajenoga. Od jučer imamo jednog novog odjela zdravstveni radnik iz naše specijalne ortopedske bolnice. Napravili smo samoizolaciju 75 ljudi, znači svi njegovi bliski kontakti. Među tih 75 su i 23 pacijenta s kojima je bio u kontaktu. Ukupno je u Zadarskoj županiji zaraženo 7 osoba. Načelnik stožera Šime Vicković pozvao je sve stožere civilne zaštite gradova i općina na području županije da racionalno izdaju propusnice za kretanje građana u gradskim migracijama. U ovom trenutku imamo prema gradu Zadru preko 800 zahtjeva. Grad Zadar kao najveće središte u Zadarskoj županiji te propusnice i zahtjeve obrađuje i racionalno izdaje.